Radio Ljubuški na licu mjesta. Nastavlja sa provedbom demografskih mjera. Jedna od njih je pomoć roditeljima u opremanju školaraca. Nova školska godina počinje za nekoliko dana. Čime ćete obradovati naše slušatelje? Evo, razgovaramo sa gradonačelnikom Ljubuškim Vedranom Markutićem. Evo, prije svega lijep pozdrav vama i svim slušateljima radio i gledateljima Radio Ljubuškog. Evo, mi nastavljamo sa našom tradicijom, četvrtu godinu za redom. Grad Ljubuški osigurava svim učenicima osnovnih škola, negdje njih oko 1850, će dobiti uz udžbenike koje osigurava besplatna županija Zapadna Hercegovačka, dobit će i besplatan pribor, znači pisanske bilježice, računske bilježice, geometrijsku bilježicu, kajdanku, riječnik, master, suhe boje, olovku, gumicu i šinilo, na poklon od svoga grada. Ovo je samo jedna mala sitnica koju mi želimo olakšati roditeljima, tako da roditelji imaju što manje troška. Svi znamo koliko košta polazak djece u novu školsku godinu. Na ovaj način već četvrtu godinu za redom mi kao grad osiguravamo našim učenicima osnovnih škola sve ono što njima treba da mogu što bezbrižnije i lakše krenuti u nove školske godine. I vjerujem da će biti kao i dosadašnjih godina, da će učenike to čekati na školskim klupama. Da, sva procedura je završena, taj projekat financiraju u potpunosti grad Ljubuški i javno poduzeće Parkovi. Od početka je tako, mi smo nastavili s tom našom tradicijom, a ja sam ovim putem zahvaljujem javnom poduzeću Parkovi koji sudjeluju u ovoj finoj gesti skupa sa gradom, i to će dočekati učenike skupa s udžbenicima prvi školski dan, prvi dan nastave, znači na stol u vrećici sa grbom našeg prelijepog grada, znači sad pribor i udžbenici trebali bi dočekati na stol. Svim učenicima osnovnih i srednjih škola u gradu Ljubuškom, evo, želimo u ime grada Ljubuškog i gradske uprave poželjeti uspješan početak nove školske godine i da ostvare što bolje rezultate na ponos svih nas. Evo, vi pratite ne samo osnovnoškolce, već i starije, pratite mlade, pratite studente svake godine. Pa da, evo, htio bih napomenuti da evo, također prije 4 godine smo, odnosno ovo je 4. godina, da smo osigurali besplatan prijevoz svih učenika osnovnih i srednjih škola. Mislimo da je to mjera koja je sigurno znatno olakšala proračune roditelja, da im je olakšala, tako da ne moraju plaćati prijevoz. Znamo koliko naše djece živi na selima, koliko su oni do sada u prijašnjim godinama to plaćali, sada je već 4. godinu za redom, tu nema nikakvih troškova, to u potpunosti snosi grad Ljubuški uz pomoć županije Zapadne Hercegovačke. Što se tiče, znamo da smo smanjili cijenu gradskog vrtića na 90 maraka po djetetu koje roditelji plaće, sufinanciramo privatne vrtiće. Što se tiče srednjih škola, već je u drugu godinu smo plaćali materijalnu večer, ove godine smo osigurali po 300 maraka za sve naše maturante, da su, da malo pomognemo na taj način roditeljima, da im smanjimo troškove, a svi studenti grada Ljubuškog također, evo, već nekoliko godina svi redovni studenti dobivaju stipendije od svoga grada i tu smo da im pomognemo na bilo koji način koji njima treba. Oni su uvijek slobodno se mogu obratiti, a i obraćaju se gradsku upravu kad imaju neki problem, a mi smo tu da im pomognemo, da olakšamo njihovo studiranje, da oni što više razmišljaju samo učenju, ispunjavanju svojih studijskih obaveza, da im mi olakšamo ono što im možemo olakšati, bar ovaj financijski dio. I imamo također za prvu nekretninu za mlade obitelji, već 3. godinu natječaj, ovo će biti sljedeći godin, 3. godina, gdje provodimo natječaj za mlade, pomoć mladim obiteljima kod izgradnje obiteljske kuće ili kupnje stana. Hvala vam, evo, na vašem vremenu i hvala u ime svih roditelja i djece. Hvala vama i još jednom sretan početak nove školske godine svim našim učenicima i studentima.